stati uz druge. Mir. Jednakost. Sloboda biti svoj. Razumijevanje. Empatija, vidjeti srcem. Podrška. Dobrota, male stvari čine razliku. Poštovanje. Pravda, svi zaslužuju priliku. Zajedništvo. Kad se srca povežu, svijet postaje bolji. Srce ne poznaje granice. Kad se srca povežu, nestaju podjele. Svijet je ljepši kad mislimo srcem. Kad dijelimo ljubav, tada smo sretni. Mir počinje u malim srcima. Kaži, sretno srce stvara sretan svijet. Mi smo sretno srce.